Dobar dan, ja sam Devi Romani-Najev. Ja sam Paola Cvijanović-Vučković. Mi smo učenice 8. razreda i uključene smo u rad učeničke zadruge Lavanda u našoj osnovnoj školi Mejaš. Naša mentorica je Blanša Dadić, nastavnica biologije i kemije koja je zadužena za sekciju izrada ekonakita. Mi smo članovi učeničke zadruge Lavanda koja je osnovana 2001. godine. U rad zadruge uključeno je više od 300 učenika različitog uzrasta. U zadruzi djeluju brojne sekcije, kao što su maslinarska sekcija, sekcija ljekovitoga bilja, izrada nakita, eteričnog ulja, mirisni svijeća, mali glagoljaši, čuvari baštine itd. Našu školu pohađa više 900 učenika. Škola ima status međunarodne ekoškola. Okružuje veliki školski vrt, o kojem brigu vode svi učenici škole. Školski vrt nam je izvor mnogobrojnih materijala, poput mimoze, lavande, ružmarina, maslinova ulja, lavandinog ulja i mnogobrojnih drugih. Prikazat ćemo izradu jednog od naših proizvoda, a to je nakit od epoksi smole i cvjetova mimoze i ružmarina iz našeg vrta. Za izradu ovoga nakita potrebna nam je epoksi smola, silikonski kalupe, prešano cvijeće, čačkalica, pinceta te štapić za miješanje. Cvijeće mimoze i ružmarina obrali smo početkom ožujka. Ispršali smo ih i za izradu ovakvog nakita mora biti potpuno suhi. Epoksi smola dolazi u dvije tekuće komponente. Smola i stvrnjivač, koje se miješaju u omjeru 2:1. Tijekom miješanja događa se kemijska reakcija, zbog koje s vremenom dolazi do stvrnjavanja smole. Nakon što smo dobro pomiješali smolu, ulijevamo ju u silikonske kalupe. U smolu stavljamo prešano cvijeće kombinirajući po svojoj želji. Dodamo još malo smole po potrebi da u potpunosti pokrije cvijeće. U smoli se mogu zadržati mali mjehurići zraka koje istjeramo čačkalicom. Kalupe ostavimo da miruju 48 sati na sobnoj temperaturi. Nakon toga vadimo privjeske iz kalupa te im stavljamo metalne dijelove, alkice. Ovako dobivene privjeske možemo koristiti za izradu mnogobrojnih nakita poput ogrlica, naušnica, broševa itd. Ono što je najvrijednije, da kada nosimo ovaj nakit, nosimo sa sobom i dio svoga školskog vrta.